Dame i gospodo, dozvolite vas pozdravima. Zatim smo u konferenciji u kojoj ćemo objaviti programsku koaliciju za Bjelovarsko-bilogorsku županiju. Programsku koaliciju između mene, kao kandidata za župana Damira Bajsa, i naravno SDP-a i Domovinskog pokreta. Moramo sa zadovoljstvom reći da su sa mnom i kandidatkinje SDP-a Sandra Frčo za županicu i gospođa Dubravka Dragašević, kandidatkinja Domovinskog pokreta. Zamolio bih da se oni prvi obrate. Ja sam zagovarala dijalog i suradnju u smislu razvoja Bjelovarsko-bilogorske županije. Temeljem toga, izborni stožer SDP-a sastao se nakon završenog prvog kruga i poslao javni poziv svim akterima političke scene Bjelovarsko-bilogorske županije na suradnju. Tom pozivu odazvala se kolegica Dubravka Dragašević i župan Damir Bajs. Kroz razgovor zaključili smo da imamo vrlo slične programe i projekte u svojstvu razvoja Bjelovarsko-bilogorske županije, posebice na razvoju poljoprivrede, gdje je projekt javne ustanove poljoprivredna zadruga SDP-ovog projekta prepoznat kao izuzetno bitan i važan. Ja se zahvaljujem i kolegice Sandri Frčo, ali svakako županu Bajsu, koji su u nama prepoznali partnera za projekte za razvoj poljoprivrede i gospodarstva, ne samo u našoj županiji, nego se nadamo da će to posljedično utjecati na razvoj šireg kruga, odnosno konačnici, da će takve programske koalicije prepoznati i drugi dijelovi naše države i zajedno raditi na poboljšanju cijelog gospodarstva. Ono što smo mi zagovarali u samom programu, u čemu smo se zapravo svo troje prepoznali, je da je temelj razvoja cijelog gospodarstva počinje od same poljoprivrede, pa da se na to oslanja industrija, a nakon toga to utječe jednako tako na smanjeno iseljavanje, odnosno na povećanje zaposlenosti. Govorimo o koaliciji, ona može i treba biti zasnovana na konkretnim projektima i na jednom naporu svih nas zajedno da napravimo iskorak prema boljemu u našoj Bjelovarsko-bilogorskoj županiji. Ja sam naravno prihvatio priloge koje smo mi dali, a vezano u program koji već imamo, pa stoga je ovaj iz konferencije upravo na Bjelovarskom sajmu. Naime, ovdje je predviđen u sporazumu sa vladom Hrvatske i distribucijski centar sa hladnjača koji će biti proširen novim sadržajem. A ujedno, Bjelovarsko-bilogorska županija će napraviti dopunske programe za poljoprivredu. Ja vjerujem da svi zajedno možemo u drugom krugu očekivati isti rezultat kao i u prvom. A to je moja pobjeda uz potporu niza stranaka, ali ja bih rekao i građana naše županije. Koalicija se mora osnivati na zajedništvu i na htjenju da kroz ovakve programe napravimo izbore. Stoga vam još jednom zahvala, poziv biračima neka izađu na izbore. Naravno, očekujemo samo jedno. Ja i dalje kažem da ja nisam žetončić. Morate shvatiti i morate znati, ja pretpostavljam da znam što je programska koalicija, što je programska suradnja. I moram odmah a priori otkloniti mogućnost bilo kakav pregovor. Mene vam Bjelovarski sajam u svojstvu direktorice apsolutno ne zanima. Imate još koje pitanje? Je li ovo primjer političke trgovine? Dakle, politika je kompleksna, ali politika treba raditi na razvoju i na dobrobit građana. Ovo je suradnja na razvoju Bjelovarsko-bilogorske županije, na programskoj suradnji, pa ne znam kako bih to drugačije mogla objasniti još nego ovim riječima. Konstantno zagovarali da politika koja je vođena u posljednje vrijeme dovela do propasti gospodarstva, do propasti poljoprivrede, da se iselilo 12.000 ljudi. Također, aktualnog župana ste prozivali za javni natječaj koji uvijek dobiva ista firma. Kako mislite to sa svojim biračima prezentirati? Ovdje se, napominjem iz početka, radi o programskoj koaliciji i zagovaramo sve ono što je korisno za županiju. Jedno su javni natječaji koji se tiču gospodarstvenika, a jedno su poljoprivredna gospodarstva, OPG i zadruge. Nemojmo brkati lončiće, ali da, hvala vam na tom pitanju. Vjerujemo da će župan u buduće, što je i do sada radio, javne natječaje isključivo objavljivati na način da budu dostupni svima, a ono što je i sam župan isticao,
javni natječaji koji su dobiveni na nivou županije zapravo radi firma koja financira HDZ.